Welcome. It's time to start the weekend. Cijenjeni gledatelji televizije Plus, dobra vam večer i dobrodošli u 7. brzinu. Iza nas su 3 emisije posvećene Pariškom salonu automobila, gdje glavna senzacija nisu bili super automobili, već električni pogon. Kad smo kod električnog pogona, jeste li znali da prvi automobil nije išao na benzin, nego na struju i nije napravljen u Njemačkoj, nego u Francuskoj 1884. godine? Ali krenimo redom. Što smo vam to pripremili u večerašnjoj emisiji? Ostanite uz nas i pogledajte za nekoliko trenutaka. It's time to start the weekend. Testirali smo Audi A1 i Alfu Giulietu. Pri povratku u prošlost, istina ne tako davnu, pripremili smo priču o VRC legendi Colinu McRaeu. Istražili smo kako se u Zagrebu radi tuning vozila. Test model bio je Passat 1.9 sa 130 konja. Koje su prednosti, a koje nedostaci? Provjerimo zajedno. U današnjoj emisiji odlučili smo vam predstaviti najmanji i najjeftiniji Audijev model, novi A1, i to u inačici s 1,4 litrenim turbobenzinskim motorom. A1 predstavlja Audijev prvi izlet u klasu malih kompaktnih automobila, gdje su već poznati konkurenti poput Mini Coopera i novog Citroena DS3. Njemački je proizvođač pred svoj najmanji model postavio velika očekivanja, što potvrđuju planovi o proizvodnji čak 50.000 primjeraka do kraja godine, a početkom 2011. kreće povećanje kapaciteta. Prvi primjerci Audijevog mališana još su u svibnju izašli iz tvornice u Briselu, gdje se svaki dan proizvede 500 novih vozila. Čini se da su očekivanja opravdana, jer su prve narudžbe novog modela rasprodane, a zanimljiv je podatak da čak 90% kupaca ovog automobila prije nije posjedovalo neki Audijev model, što potvrđuje najave da će A1 biti najzanimljiviji mlađoj urbanoj populaciji. Konceptni model predstavljen je prije 2,5 godine na salonu u Tokiju, dok je serijski model zadržao gotovo sve elemente studije. Audijevi dizajneri predvođeni Stefanom Zilafom obavili su dobar posao. Automobil na cesti izgleda moćno, s naglašenim blatobranima i agresivnim prednjim krajem, kojim dominira prednja maska hladnjaka s odsječenim rubovima po uzoru na model A8, što je utjecalo i na izgled farova. Na prvi pogled odmah se primjećuju naglašene bočne linije, posebno se ističe luk krova, koji se može naručiti u posebnoj boji. Agresivan dizajn prate i prošireni blatobrani, dok se izražena bočna linija prenosi i na stražnji kraj, gdje su smještena trodimenzionalna svjetla modernog dizajna. Dizajneri najmanjeg Audijevog modela mogu se pohvaliti i najboljim aerodinamičnim svojstvima u klasi. A1 je nastao na platformi Volkswagen Pola, Škode Fabije i Seat Ibize, te je zamišljen za prijevoz 4 osobe. Automobil je dugačak gotovo 4 metra, gdje mu je međuosovinski razmak 2 metra i 47 centimetara. Ulazak putnika na profiliranu stražnju klupu olakšan je Easy Entry sustavom, dostupnim u boljem paketu opreme. Kapacitet dvostrukog prtljažnika iznosi 270 litara, a s preklapanjem stražnjih sjedala raste na 920 litara. Dizajneri su za osmišljavanje unutrašnjosti uzore pronašli u avioindustriji, pa je instrumentna ploča izvedena u obliku krila zrakoplova, dok otvori za ventilaciju podsjećaju na turbine motora zrakoplova. Kao što se i očekuje od Audijevih vozila, unutrašnjost krase kvalitetni vrhunski materijali. Kupci će unutrašnjost svog Audija A1 moći prilagoditi osobnom stilu uz veliki izbor boja i presvlaka, obruba otvora za ventilaciju i ukrasnih detalja u vratima. Novi A1 dostupan je s 2 paketa opreme, Attraction i Ambition. Osnovni paket opremljen je audio sustavom, centralnim daljinskim zaključavanjem, električnim paketom, dok se za sigurnost brine 6 zračnih jastuka i posebni jastuci za zaštitu glave. Attraction paket uz neizostavni ESP nudi i ABS, EDS i ASR sigurnosne sustave.
Ambition paket opreme donosi 16-inčne aluminijske naplatke, svjetla za maglu i nove materijale unutrašnjosti, te sportski ovjes i start-stop funkciju. Tu je i sportsko kolo upravljača. Sportska sjedala nude funkciju podešavanja lumbalne potpore, a suvozačko sjedalo podesivo je po visini. A1 se po želji kupaca može opremiti i s više dodatne opreme poput grijanih prednjih sjedala, tempomata, krovnog otvora, većih naplataka, ksenon svjetala, sustava za pomoć pri parkiranju te vrhunskim MMI navigacijskim sustavom i Bose Surround ozvučenjem. Za one koji žele još dinamičniji izgled, Audi nudi S-Line vanjski paket opreme koji se sastoji od pojačanih pragova i velikog krovnog spojlera. Najmanji Audijev model izveden je s prednjim McPherson ovjesom, dok je za stražnji dio vozila zadužena torziona osovina. Automobil se može naručiti s 3 vrste ovjesa, standardni u paketu opreme Attraction, sportski u jačem paketu Ambition, dok je u dodatnoj opremi i S-Line sportski ovjes. Uz vrlo kratke prevjese, prednja osovina Audija A1 opterećena je sa samo 61% ukupne težine, dok je za upravljanje zadužen elektrohidraulički servoupravljač. Upravljanje je sportski direktno. U serijskoj opremi nalazi se ESP sustav s elektroničkom blokadom diferencijala koja poboljšava trakciju, a za zaustavljanje Audijevog mališana zadužene su ventilirajuće disk kočnice na svim kotačima. A1 se može naručiti s 3 benzinska i 1 dizelskim agregatom. Izdvojili smo 1,4 litreni TFS i turbo benzinski agregat koji će vjerojatno biti najčešći izbor hrvatskih kupaca. Riječ je o turbo benzinskom motoru zapremnine 1390 kubika koji uz direktno ubrizgavanje goriva razvija 122 konjske snage s 200 Nm okretnog momenta, dostupnog u rasponu od 1500 do 4000 okretaja u minuti. Ovako motorizirani A1 do 100 km/h ubrzava za nešto manje od 9 sekundi uz S-Tronic automatski mjenjač sa 7 brzina, dok ubrzanje s ručnim petobrzinskim mjenjačem traje nešto duže od 9,1 sekundu. A1 s ovim motorom dostiže maksimalna 203 km/h. Audi A1 će se uz jači paket opreme Ambition isporučivati sa start-stop sustavom koji isključuje motor u stanju mirovanja sve dok vozač drži nogu na papučici kočnice. Spomenuta funkcija smanjuje prosječnu potrošnju goriva. Deklarirana potrošnja za ovaj motor varira od 5,1 do 5,4 litre na 100 km, no realno je očekivati da će stvarne vrijednosti biti nešto više. Automobil je dostupan i s poznatim S-Tronic automatskim mjenjačem s 2 spojke. Brzine se beztrzajno mijenjaju ručicom mjenjača ili polugicama iza upravljača. Automatski način izmjene nudi 2 postava, standardni i sportski. Sportski način kasnije uključuje više stupnjeve prijenosa, no za pravi doživljaj sportski nastrojeni vozači najčešće će koristiti polugice iza upravljača. Hrvatski kupci će za osnovni model Audija A1 s 1,2 litrenim TFS i turbobenzincem snage 86 konja morati izdvojiti 146.000 kuna. Model s jačim 1,4 litrenim motorom i osnovnim paketom opreme Attraction stoji 170.000 kuna. Osnovni dizelaš snage 105 konja dostupan je za 172.700 kuna. Nova Giulietta predstavljena je prvi put na ženevskom salonu automobila, a prodaja je počela početkom ljeta. Predstavljanjem Giuliette Alfa je proslavila 100 godina postojanja, a spomenuto ime poznato je s jednog od najpoznatijih modela talijanskog proizvođača koji se proizvodio početkom 50. godina prošlog stoljeća. Ovaj model dugo je najavljivan kao Milano, no na kraju se talijanski proizvođač poslužio legendarnim imenom.